večer. Svjetska zdravstvena organizacija je 10. listopada u povodu Svjetskog dana mentalnog zdravlja upozorila na globalnu krizu u tom području. Pandemija je samo pogoršala našu mentalnu situaciju. S mentalnim zdravljem problema imaju i skupine muškaraca koji se anonimno okupljaju preko internetskih foruma i društvenih mreža, nazivaju se inselima. Zajedničko im je vrlo opasno izražavanje mržnje prema ženama koje im navodno uskraćuju romantične i seksualne kontakte. Aleksandre, zašto zanemarujemo i olako shvaćamo mentalno zdravlje kada je ono vjerojatno jednako važno kao i ovo fizičko? Možda je čak i važnije od tjelesnog zdravlja, zato što iz psihičkog zdravlja više mi se sviđa ta riječ. No mentalno proizlazi ukupno ponašanje u društvu na način da svaka jedinka, ako je ograničena, ako je ranjena, ako je usmjerena na pogrešan način, svojim ponašanjem može unositi razdor i kaos koji onda zbrojen na razini svih jedinki u tom društvu može rezultirati kolektivnim ludilom. Ali kolektivno ludilo ni u jednoj civilizaciji ikad nije rezultiralo ičime osim kolektivnim ranama koje su itekako konkretne. Pa ako i smatramo da je ovo prvo domena nečeg dalekog što se zbiva u nečijoj glavi, ono vrlo brzo postaje itekakva realnost. Kada se govori o psihičkom zdravlju, valjalo bi reći da najveće poštovanje ili najsnažnije svijest treba podići o svim onim ljudskim generacijama koje su kroz ljudsku povijest bile u tom smislu ranjene, a zbog situacije nepoznavanja onoga o čemu se radilo, najčešće izvrgnute ruglu, izolirane, atomizirane, proganjane na trenutke. Što je naravno onda rezultiralo nekim traumama čije rubove mi možemo vidjeti u književnim dijelima, možemo vidjeti na slikama. Sjetimo se samo Munkova krika u vrijeme kada su neke stvari bile poprilično olako shvaćene. Istovremeno, bilo bi izrazito nepošteno danas govoriti o mentalnom, odnosno psihičkom zdravlju, a zaobići slona u sobi. Primjećujem da sve ove kampanje koje su na snazi ovih dana, kao da još uvijek eventualno stidljivo, a najčešće ignorirajući, ne spominju činjenicu da su proteklih 2 godine mnoge nacije, mnoge države svijeta bile izložene jednom poprilično snažnom djelovanju, neću nužno reći teroru, ali poprilično snažnom djelovanju, združenom djelovanju. Bilo je tu politike, bilo je akademije, bilo je medija, bilo je farmaceutike s nekom potkom, onako malo uvijek sa pola koraka unatrag, koje su daleko nadilazile potrebu za cijepljenje. Mi ovdje ne govorimo o pozivu za cijepljenje, govorimo ovdje o vjeri ili nevjeri u znanost. Govorimo o tome da neke stvari su bile odvrgnute do maksimuma, primjerice brojanje leševa na naslovnicama, primjerice detaljno opisivanje posljednjih trenutaka nečija života osobe koja se bori za dah. To ne može imati dobrog učinka. A stvorilo je percepciju psihoterorizma koji se provodi kroz medije. Bilo bi kada bi mogla je vrlo precizno designirati, označiti iz kojeg to smjera dolazi. Ono što je tu posebno zabrinjavajuće je da je to bio trend, da je to bila glazba na koju su mnogi plesali. Čak i one ultrarazumne države i društva na koja smo se uvijek, makar u percepciji, negdje u primozgu oslanjali, čak su se i oni u tom smislu solidno osramotili. Također istovremeno, ne treba upasti ni u zamku toga da sve boljke života i sve izazove života automatski proglašavamo nečim što je domena psihičkog zdravlja. Jer kao što je rekao pokojni doktor Toré, koji je za neke bio izrazito brutalan u stvarima koje je govorio, ali mislim da je bio itekako na tragu istine, nema lijeka za život kao takav. Život kao takav je jedna vrsta, ako hoćeš, i psihičkog izazova i kako je on govorio, život je težak, a ljudi su slabi. Ono što je primjetno posljednjih 20-30 godina, da se za mnoge izazove, pa i za mnogu negativu našeg vremena, izlaz traži u medikamentima, da bujaju dijagnoze tamo gdje su i potrebne i gdje nisu potrebne i da se izgubila ona nit koja je ljudima često odgojno, a katkad i kroz različite neslužbene institucije u društvu, poručivala da se valja boriti u životu. Ja ovdje ne govorim o ljudima koji su predispozicionirani za nešto, primjerice zbog kemijske neravnoteže u mozgu za depresiju. Govorim o onom ljudskom prosjeku koji je svoje dnevne, tjedne,
životne izazove, sklon pripisati određenim psihičkim manjkavostima, a zapravo nemaju posla sa psihičkom bolešću, imaju posla sa životom kao takvim, a jedini lijek za život kao takav je borba. Lana, kako komentiraš sad neke brojke koje ću ti reći? Da je još prije pandemije u 2019. se procijenilo da je jedan od 8 osoba živjela s mentalnim poremećajima, što je u pandemiji očito eksplodiralo. A tijekom prve godine je više od 25% u porastu anksioznost i depresija. A što se tiče Hrvatske, ambulante primarne zdravstvene zaštite s mentalnim teškoćama u njih se javilo u 2020. više od 1 milijun osoba. Znači svaka druga u dobi od 20. do 64. godine života. Pa brojke rastu iz godine u godine i to ono na što upozorava i Svjetska zdravstvena organizacija i sve zapravo institucije koje se bave pitanjem mentalnog zdravlja. Doba pandemije zbog višestrukih razloga je itekako utjecalo na mentalno zdravlje. U Hrvatskoj smo imali isto tako i potrese koji su zapravo traumatični doživljaji za one koji ih dožive i jasno je da zapravo imamo rast ne samo problema u području mentalnog zdravlja, već i nešto što možda jest pozitivno traženja stručne pomoći u tom smislu i tokom pandemije i tokom potresa. Psihološke udruge, komore su se vrlo dobro organizirale da bi zapravo ljudima mogle odgovoriti, ako ništa, telefonskim savjetovanjem, da se zapravo digne svijest o važnosti brige za mentalno zdravlje. Sad drugo je pitanje koliko je zapravo briga o mentalnom zdravlju dostupne svim ljudima s obzirom da psihoterapija primjerice košta. Isto tako je, mislim, što se mene tiče, mi bi u sklopu primarne zdravstvene skrbi, kako imamo doktora opće prakse, kako imamo stomatologinju, trebali imati i psihologinju psihologa, jel? Mislim da bi to trebao biti jedan paket. Međutim, ono što mislim da je ključno upozoriti, Aleksandar je spomenuo Tore, a on je isto o tome govorio, jest da unatoč nužnosti destigmatizacije problema u području mentalnog zdravlja, unatoč nužnosti higijene oko mentalnog zdravlja, mi nedovoljno pričamo o zapravo suštini problema. I o tome su govorili, kao što sam rekla, i Tore, ali i mnogi drugi, i psiholozi, i filozofi i tako dalje. A to je taj problem da mi zapravo mentalne bolesti, poremeća ili problema u mentalnom zdravlju svodimo na odgovornost pojedinca. Zanemarujemo zapravo društveni kontekst, toksični društveni kontekst unutar kojega se sve to događa. Dakle, ljudi ne žive u vakumu, ljudi žive u određenom društvenom, kulturnom, političkom, ekonomskom kontekstu koji itekako može imati utjecaj na njihovo mentalno zdravlje. Da budem slikovita, ako imate dijete koje razvije depresiju jer je dugo žrtva vršnjačkog nasilja, njegov problem neće riješiti ni tablete protiv depresije, niti će, psihoterapija je dobrodošla, ali to nije rješenje. Rješenje njegovog problema je da se izmakne iz situacije u kojoj je žrtva vršnjačkog nasilja. Ako imate čovjeka koji ne može prehraniti svoju djecu, rješenje za njegove probleme nije tablete protiv depresije, već rješavanje njegovih egzistencijalnih pitanja. I tako dalje, i tako dalje, da ne nabrajam, živimo u društvu u kojem unutar struktura postoje hijerarhije, klasne, rasne, rodne i tako dalje, koje je izrazito nasilno, u kojem se događaju velike i stresne promjene od klimatske krize, pandemija, ratova, strahota. I zapravo, ako želimo dati odgovor na problem mentalnog zdravlja koje opada, bez obzira na to što smo osvijestili, dakle, nužnost za nekakvom higijenom mentalnog zdravlja, svejedno su nam problemi u porastu, mi ćemo se morati suočiti s činjenicom da mi moramo mijenjati društvene strukture. Matija, kako ti tumačiš činjenicu da u Hrvatskoj ljudi nisu svjesni toga da su problemi sa alkoholom također
problemi mentalnog zdravlja i psihičkog zdravlja. Jer, na primjer, 7,6 poremećaja uzrokovanih alkoholom su na psihijatrijskim odjelima se ljudi hospitaliziraju najviše zbog toga, posebno muškarci. To je peta hospitalizacija na psihijatriji, znači alkoholizam. To je dio kulture pojedinih zemalja. Ono što je štetno, poput primjerice prekomjerne konzumacije alkohola, a duboko ukorijenjeno u življenoj svakodnevnoj kulturi pojedinog društva, nerijetko se u tom društvu uopće ne percipira problematičnim ni štetnim. Može ga se čak pretvoriti i u neku vrstu obreda prijelaza, pa onda svatko hrli od što mlađih nogu potegnuti koju rakijicu kako bi dokazao svoju odraslost. Tako da to je samo jedna od... Alkoholom protiv stresa u ovim situacijama rata, potresa, pa, pandemije. Da, iako ja kao možda pomalo i staromodne perspektive gotovo da gajim veće simpatije prema tako staromodnim rješenjima kao što je čašica alkohola u smislu odgovaranja na stres nego ovo što je Aleksandar istaknuo kao svojevrsnu hipermedikalizaciju i tabletomanizaciju čitave amerikanizirane zapadne kulture gdje se gotovo za svaki otklon od nekog uzora normale, a nerijetko je to proizvoljno postavljeno, što znači otklon, što znači normala, poseže za nekim naizgled lakim rješenjima, dakle pilulama ili bilo čime, a što se onda može promatrati iz mnogih perspektiva. Primjerice, ako govorimo o tome što su uopće mentalne bolesti, Robert Tore, na kojeg smo se pozivali, je istaknuo i da je problematično uopće govoriti, konceptualizirati psihička zastranjenja u kontekstu mentalnog zdravlja, da se ono što se odnosi na fizičko, to je zdravlje, ne može u istom smislu prenositi na psihičko. Ja bih čak nadodao da ponekad neka mentalna zastranjenja ne moraju biti loša ni negativna po društvo. Koja, na primjer? Pa recimo u nekim starijim tradicionalnim društvima, predmodernima ili predindustrijskima ili predurbanima, osoba koju bi se kolokvijalno moglo opisati ludom je bila ukotvljenija u zajednicu. Bila je dio zajednice u većoj mjeri. Iz toga proizlazi tradicija redikula, tradicija seoskih idiota, tradicija nekoga tko je unatoč svojoj ekscentričnosti, ludilu ili otklona od normalnih tipova života, svejedno na neki način bio prihvaćen i zajednica se brinula za njega, pogotovo u manjim sredinama. Onda imamo to čak i neke duhovne kategorije, primjerice takozvani jurodivi u Rusiji, ali nešto slično postoji u zapadnom kršćanstvu, neke vrste božjih luda koje su odbacivale životne konvencije i živjeli u nekoj vrsti produhovljenog evangelizatorskog ludila, navješćujući božju ljubav i milosrđe. Onda imamo elemente dvorskih luda koji su nešto između stand-up komičara i psihički poremećenih osoba. Koje danas zauzeo ulogu dvorskih luda? Pa danas u Hrvatskoj nerijetko oni koji su na poziciji monarha imaju poziciju dvorskih luda, ali neću sad ići u tom smjeru, nego dakle netko tko je... Ovo je emisija bez politike. Netko tko je izmješten iz normalnog načina poimanja stvari ponekad može reći neke istine koje se ne mogu reći. Tome smo mogli svjedočiti i u primjerice Malnarovoj antiteleviziji gdje su mnogi ljudi koji se ne uklapaju u udžbeničku sliku zdravog razuma, zdrave pameti, psihičkog i mentalnog zdravlja mogli govoriti o nekim istinama koje nema drugdje. Dakle, problem je u civilizacijskom smislu što je nestao temelj u kojem je osoba koja nije bila destruktivna, a nije se mogla uklopiti u neki prosjek mentalnog zdravlja, mogla svejedno biti funkcionalnim članom zajednice i što se od prosvjetiteljstva na ovamo luđaštvo uvelike institucionaliziralo, čime su se oni dakle odvajali iz društva i to bi nerijetko negativno utjecalo na njih. Tu je element uvjetno rečeno proizvodnje ludila iz interesa vrlo prozaičnih, primjerice farmaceutskih kompanija, proizvodnje ludila u smislu proglašavanja nečim što je karikaturalno rečeno malo živahnije dijete da nužno ima ADHD i slično kako bi se moglo na tome uvjetno rečeno zaraditi. Dakle, sve to je prisutno i kroz pandemiju i kroz proizvodnju ludosti i ludila. Uostalom, Michel Foucault je izgradio svoju intelektualnu karijeru, između ostaloga ukazujući na proizvoljnost toga kako se u pojedinoj kulturi ovo ili ono poima ludim.
Tako da on je govorio o onima koji se nisu uklapali primjerice u tradicionalne seksualne uloge u prošlosti, koji su zbog toga bili isključivani iz zajednice i institucionalizirani. A danas imamo suprotni paradoks, uvelike zahvaljujući Foucault, da primjerice, da se vratim na to malo živahnije dijete kojemu će se dijagnosticirati recimo ADHD, a neko drugo dijete koje će samog sebe poimati pripadnikom suprotnog spola, neće mu se to tretirati kao neka vrsta mentalnog poremećaja, nego će se ublažavati, to promatrati gotovo pa normalom, ohrabrivati ga u tome i moglo bi kulminirati i operativnim zahvatima uništavanja zdravog tkiva za promjenu spola. Dakle, današnja djeca su izložena brojnim izazovima koje mi prije 30-40 godina nismo jesu, bili blizu. Naravno, to trebala bi nam čitava emisija samo da navedemo koji su sve prauzroci toga, od društvene atomizacije, virtualizacije naših života, rasapa obitelji kao temeljne zajednice, ali toga se može možda dotaknuti. Marijana, ali današnje vrijeme općenito izazov za očuvanje mentalnog zdravlja ljudi, posebice djece, s obzirom na veliki utjecaj suvremenih tehnologija i svega što se događa na internetu i na mrežama? Naravno da je. I mislim da je od početka civilizacije bilo izazova. Matija je tu otvorio neke stvari. Ja bih to proširila. Dakle, od početka civilizacije možemo promatrati dvostruki ili višestruki odnos prema ludilu to je, i prema psihičkom zdravlju. To je zbog toga što pitanje mentalnog zdravlja uključuje odnos pojedinca i zajednice i nešto što ljudi percipiraju kao odnos psihe i tijela, za razliku od tjelesnog zdravlja. Jer ipak, ako čovjeku zamenimo organ, kao što danas radimo, većina ljudi neće smatrati da smo bitno zadarili u njegovu osobnost i da ga time mijenjamo, iako dio tijela mu dobije drugačiji DNA. A ako petljamo oko mozga i time drastično promijenimo ili nekom drastičnom behavioralnom terapijom promijenimo ljudsku psihu, smatramo da smo time na neki način zamijenili tu osobu, instalirali možda drugu osobu umjesto nje. Dakle, sigurno u povijesti postoji puno primjera koje se Mati ne bi svidjeli kao sakralizacija ludila, čitavih kultova ekstaze poput dionizijskog kulta i zašto je ludilo bilo često sakralizirano? Zato što su ljudi bili, religijsko iskustvo uključuje želju za drugačijom percepcijom stvarnosti, izlaskom iz ovog svakodnevnog i onda su različita ponašanja koje su se inače smatrali nenormalnima bili privlačni i tumačili su se na taj način. Dakle, vidjela se nešto sveto u tom drugačijem pogledu ludih ljudi, ljudi koji su bili proglašavani ludima. A ako ćemo se vratiti na prošlo stoljeće i Foucaulta, u prošlom stoljeću je bio jak antipsihijatrijski pokret koji ima svoje dobre razloge. Dakle, taj pokret je počeo zato što su neki psihijatri, najviše u Italiji i Francuskoj, primijetili i bili šokirani kad bi prvi put došli u bolnice u kojim su očajnim uvjetima ljudi bili. To je bilo poput najgorih logora. To su zapravo, nekad je to funkcioniralo kao radni logor, u kojem su ljudi bili podvrgavani teškoj torturi, dakle elektrošokovima, vezivanju, izgladnjivanju, držali su ih u prljavštini, tukli su ih, dakle najgorem zlostavljanju su bili izloženi i iz toga se javio taj antipsihijatrijski pokret koji je najpoznatiji predstavnik je Foucault koji nije bio psihijatar, koji je danas i zloglasan i zbog svojih životnih praksi jer postoji osnovana sumnja da je on sudjelovao u seksualnom zlostavljanju maloljetnih muškaraca, dječaka, dečkiju. A on je u svojim radovima zapravo nastavio i depatologizirati i normalizirati razne oblike devijantnog seksualnog ponašanja, pri čemu ne mislim na homoseksualnost, nego na pedofiliju, incest, seksualno iskorištavanje, prostituciju i prostitucijsko iskorištavanje maloljetnika i slično. Dakle,
Uvelika je uspio u tome. Glasovita je ona peticija u Francuskoj intelektualaca iz, čini mi se, 1970. Da, koju su potpisali Francuskoj Foucault, intelektualna klima je Roland bila Barth i ostali da. Za ukidanje minimalne dobi za pristanak na seksualni odnos. Dakle, to je francuski kontekst. To je francuski kontekst zbog čega se danas... To je kontekst pedofilizacije društva u Francuskoj. Ali to društvo je već bilo pedofilizirano. Da. Dakle, baciti sve to na Foucault je projekcija. Dakle, to je društvo koje već ima da nije Foucault je isto funkcija svog društva. Foucault je zanimljivo koliko je on pisao protiv, recimo, kolonijalne represije, a sam je koristio iz kolonija dečke u vrlo lošoj situaciji. Naravno, Foucault je tu samo jedan od najpoznatijih simbola, a zahvaljujući pretjeranoj permisivnosti ideji da je sve što je u seksu zabranjeno, zabranjeno iz krivih razloga, na francuskoj ljevici su se rodili mnogi pokreti i anti-me-too, recimo, i mnogi pokreti koji su bili afirmativni prema oblicima seksualnosti koji su sa razlogom tabuizirani. Možda bi trebali biti tabuizirani na nešto drugačiji način uz razumijevanje toga ko je žrtva, ko je počinitelj. S druge strane, danas imamo, ti si rekao da se, recimo, trans ljudi, dio njih ima disforiju, dakle, oni jako pate, a smatraju da je stigmatično, da im je stigma ako se njihovo stanje proglasi bolesnom. Slično je sa autističnim ljudima. Ne smatraju oni, nego i psiholozi i stručnjaci, ne samo trans osoba. Pa, psiholozi i stručnjaci su, o tome govorim, kroz povijest povezani sa ideologijom i sudjelovali su u masovnim zločinima poput lobotomije, poput držanja tih ljudi u logorima, elektrošokiranja, bacanja u hladnu vodu, šok terapija svakakvih i danas podlježu dominantnim ideologijama. I s jedne strane, dakle, neka stanja koja izazivaju ekstremnu patnju, ja vjerujem i čitala sam iskustva tih ljudi, rodna disforija izaziva veliku patnju. Ljudi sa težim autizmom su jako nefunkcionalni, autoagresivni, agresivni prema drugima i također vjerojatno jako pate i smatraju, mnogi ljudi koji su njima bliski smatraju, toliko autistični ljudi teško mogu sami sebe zastupati, smatraju da je na neki način uvreda govoriti da su to patološka stanja, a s druge strane znam ljude koji stvarno imaju dijagnozu, prihvaćaju tu dijagnozu tipa depresije i smatraju da im je potrebno više psihijatrske pomoći. Misle, boje se da im zdravstveno ne bi ukinulo medikamente koje dobivaju i jedino imaju prigovor na to da je nedovoljno dostupna terapija razgovorom, ta psihijatrijska pomoć. Dakle, uvijek je stvar psihičkog zdravlja zato što se tiče ljudske osobnosti i odnosa čovjeka sa zajednicom i pitanja ko se kome treba prilagoditi, pojedinac zajednici ili zajednica pojedincu. Uvijek je ideološko pitanje. Po meni treba pronaći ravnotežu i treba maknuti stigmu, ali ne možemo pobjeći u sve horore povijesti, pričamo antipsihijatrijski pokret je imao pravo, povijesti psihijatrije da ipak ljudi teško pate i da im treba pomoć i da sami trebaju pomoć i da psihička bolest treba ali biti ali u Hrvatskoj se u zadnjih 25 godina značajno povećao broj psihijatrijskih liječnika, to je specijalista psihijatrije. Pa i drugih liječnika se srećom povećao. Potom opada broj liječnika u Hrvatskoj u mnogim područjima. Opada sad zadnjih par godina kad iseljavaju vani, ali neke su struke, nisu postojale prije 30 godina. Ne možemo uspoređivati transplantologiju danas i transplantologiju prije 30 godina ili liječenje neplodnosti, recimo koliko je danas razvijeno, koliko je nekad razvijeno. I psihijatrija je po meni danas humanija u smislu uvažavanja dostojanstva i odustanka od torture, iako nije sasvim. A s druge strane, istina je da se neke stvari previše patologiziraju, a da se neke stvari depatologiziraju i da tu ne možemo pobjeći do ideologije. Ako neko stanje izaziva tešku patnju i potpunu nefunkcionalnost čovjeka, po meni jest na neki način patološko, što ne znači da je ta osoba koja pati od tog stanja manje vrijedna. Lijepo je ocrtala razliku između deklaratornog i stvarnog Foucaulta.
možda kao pomoć gledateljima. Foucault pripada onoj tradiciji koja svoj antikapitalistički argument ne gradi iz polja ekonomije, nego sagledava kulturu, seksualnost i jezik. On je deklaratorno tvrdio da određene države, režimi ili strukture u najširem smislu proizvode određena pravila ponašanja za neko vrijeme. Pa ono što je možda bilo normalno, i on tu, iako mu je labav nategnut mu argument, ono što je bilo seksualno normalno 1700. ili prije 1789. djelovanjem buržoasko-konzervativne države postaje nenormalno i proskribirano. Ali kada mu sagledaš biografiju, vidi se da je imao i malo drugačiju motivaciju za to, osim one intelektualne. Iako nenamjerno u svemu tome, upućuje na jednu bitnu stvar, a to je što je referentna točka za zdravlje ili ludilo u domeni psihičkoga. Primjerice, kako definiraš zdravoga, kako ludog čovjeka? Ti imaš referentnu točku za zdrav bubreg u odnosu na koji promatraš bolestan bubreg po ovom ili onom elementu, po ovoj ili onoj funkciji. I svako vrijeme, kao što je primijetila, i svaka pravila igre, pa i ako hoćeš dominantna ideologija, može određivati što je do jedne mjere. Do jedne mjere postoje i evolucijske, i nagonske, i zdravorazumske, i odgojne stvari koje ne možeš baš režimom, ideologijom pregaziti, ili barem ne možeš preko noći, pa možda čak ni kroz puno stoljeće. I sad, kako definiraš? Je li to čovjek koji je, ili lud čovjek, čovjek koji je opasan po sebe, ili je opasan po drugoga ili jedno i drugo? I kako definiraš tu opasnost? Primjerice, je li za mene opasan netko ko trči ulicom, stvara mi neugodu zato jer urla, ali me nikad i ni u kojem slučaju ne bi povrijedio? Ili je opasan čovjek koji može 364 dana u godini živjeti normalno, 365. dan zbog neke inherentne ili kroz život generirane, uvjetno rečeno, manjkavosti, uzeti škare i iskopati mi oči? I to je sad pitanje. I sad naravno da tu igra ulogu i psihijatrijski, kolektivni psihijatrijski interes i psihološki interes, jer psihijatrija i psihologija nije isto, to su malo drugačije strukture. Tu je naravno i politika. I tu je bio izrazito bitan Thore, zato jer je na lijep način rekao da to treba shvaćati da svaku tu jedinku, svakog tog pojedinca treba shvaćati u njegovu nativnu okruženju i gledati kako mu učiniti život koliko toliko pristojnim, poštenim i održivim. A bez pretenzije da se normira u ne znam kakvom smislu, ne znam kakvog zdravlja. Matija? Što se tiče Foucaulta, on je zapravo idealan mislilac za onaj spoj koji se dogodio između krupnog kapitala i postmarksističke ljevice. Drugim riječima, Foucault je za novu ljevicu ono što je Marx bio za staru ljevicu. On je čak prije smrti se približio libertarijanskim idejama, zapravo shvaćajući kako je posve kompatibilno sa njegovim uvjerenjem, gotovo anarhoidnim, o tome da bi svatko trebao, ničeanski rečeno, onkraj dobra i zla, raditi što želi i što voli. I on je svojom relativizacijom objektivno poremećenoga ponašanja zapravo ponajprije želio udovoljiti i svojim htjenjima koja se mogu opisati kao istospolna pedofilija. Što se tiče konkretnih primjera, Marijana je dobro ukazala na činjenicu da su suvremeni psiholozi koji procjenjuju što je normalno, što je nenormalno, produkt suvremene ideologije. Međutim, da ovaj puta ja nastupim s Marijaninih pozicija, oni su ujedno i proponenti industrije od koje vrlo dobro zarađuju. Primjerice, u posljednjih nekoliko tjedana američki novinar Matt Walsh razotkrio je jednu konkretnu bolnicu, kliniku Vanderbilt u Americi, koja je provodila operativne zahvate transrodne prirode nad maloljetnicima koji su uključivali kastraciju, koji su uključivali histerektomiju i tako dalje i kultivaciju umjetnih organa na tom mjestu. Dakle, ponavljam, nad maloljetnicima, a argumentacija, on je došao do njihove interne prepiske i njihovih internih govora, argumentacija u prilog tome bila je te operacije, prividne promjene spola, iznimno su profitabilne i provodeći ih mi činimo dobro za našu bolnicu. Naravno, postoji ono što se kolokvijalno naziva farmaceutskom mafijom, jednako tako postoji i potreba za, dakle, zaradom koja se može ostvariti ako se počnu proizvoditi novi ljudi sa takozvanom rodnom disforijom. Inače, pedofilija je isto napreduje iz patoloških stanja u novim procjenama američkih psihijatrijskih udruga. Ona je sve bliže
sve bliže je normali. To nije istina. Dobro, ali okay, ali kako ćemo se mi nositi društvo sa ovom epidemijom depresije koja se... kako će taj ishod izgledati? Depresija je također nusprodukt društva koje zapravo traži pogrešne stvari. Izgubilo je temelj. Mogli bismo reći da živimo u krizi smisla ili krizi logosa. Dakle, što je ono čemu ljudi danas streme? Šta nas sve čini depresivnima? Pa, što? Ako imamo cilj od životu pronaći sreću i biti permanentno sretni, što je nedostižno, osim kroz medikamente, droge, narkotike, razno raznih tipova, pa nije, nećemo ostvariti ono za čim tragamo. Na to su ukazivali dakle, psiholozi i psihijatri od Torea do Jordana Petersona, primjerice, kako današnji čovjek u tom self-helpiziranom društvu traga za srećom, dok bi zapravo trebao tragati za smislom, ovakvim ili onakvim. I ako pronađemo smisao ili smo na tom putu, sreća se može pojaviti kao usputna nuspojava, ali ne kao cilj, sam po sebi. I tu depresiju, evo, Aleksandar se dotaknuo i činjenice da je ova korona kriza koja nas je opsjedala 2 godine također proizvela mnoštvo mentalnih bolesti. Još jedan primjer. Ovoga tjedna u Europskom parlamentu jedna od čelnica Pfizera je na pitanje europarlamentarca odgovorila kako Pfizer zapravo nije znao kada je plasirao svoja cjepiva sprječavaju li ona širenje zaraza koronavirusom. Dakle, lako se možemo sjetiti, mjesecima smo bili bombardirani argumentacijom koju su ljudi iznosili gorljivošću Jehovinih svjedoka o tome kako se moramo cijepiti, čak i oni koji su mladi i kojima koronavirus nije neka prijetnja, upravo zato da ne bi prenosili virus drugima. Sada se otkriva da nisu postojali nikakvi znanstveni dokazi za to i da su njihovi motivi, opet kao i u slučaju ove klinike za transrodne operativne zahvate, bili vođeni množenjem profita. Dakle, to nije odgovorno, društveno odgovorno ponašanje, nego proizvodnja patologija i ovdje proizvodnja cjepiva koje se treba prodati i koje onda posredno stvara društvenu psihozu zbog razdora koje je stvorilo u prijateljstvima, u obiteljima itd. Lana? To da postoje različite interesne sfere i skupine i za apsolutno svih sfera djelovanja čovjeka, pa tako i medicine, tako i psihijatrije, psihologije, je neosporno. Ali zato neke su moćne, neke su nemoćne. To isto pusti. Treba imati na umu. Sve one imaju svoje područje utjecaja i moći. To što će jedna strana pripisati da je ova druga moćna, to će uvijek biti isti ping-pong. Ali sve one imaju... Koja je moćna. Recimo, ona koja je moćna je... Ako danas želiš patologizirati, recimo, transrodnost, nećeš moći, jer ta skupina... Pa nećeš moći s razlogom. Razlog je taj da lobističke skupine koje guraju primjerice tu ideju nisu moćne. Nije, dopusti mi da završim. Ako želiš normalizirati transrodnost, te lobističke skupine su moćne. Dakle, pogledaj, mogu te dopustiti, samo ti objašnjavam da empirijska stvarnost dokazuje tko je danas moćan, tko nije. Ja razumijem da si ti ideološki... Trebalo bi biti tko je na poziciji moći, tko nije. To je jedna od temeljnih marksističkih polaznica za ovakav pitanje. Ja razumijem da si ti ideološki jako zapaljiv na ovu temu, pa ćeš cijelu temu mentalnog zdravlja zapravo svesti na raspravu o trans osobama. Međutim, dopusti mi da kažem što sam namjerala reći. Dakle, zbog stavova kao što je tvoj, sigurno jest. Dakle, ono što sam namjeravala reći je sljedeće. Uvijek imamo razne interesne sfere i to je ono što dokazuje ono što sam na početku rekla. Dok ne promijenimo društvene strukture, dok profit bude u središtu naših društvenih struktura, mi nećemo moći kada ostvariti... Kada će se to promijeniti? Niti, ja ne znam kada će se to ostvariti. To može zvučati kao floskula što ja govorim, ali to je naprosto činjenica. Mi u ovakvim društvenim strukturama nećemo moći ostvariti mentalna zdravlja. Mislim da je jako važno reći, čisto da se isprave neke krive teze ovdje, da mnoge trans osobe nemaju problem s mentalnim zdravljem zato što se osjećaju kako se osjećaju, nego zbog stigmatizacije koju doživljavaju od društva i da možemo o tome misliti što hoćemo, ali s obzirom na porast različitih mentalnih poremećaja koji imaju strašne posljedice, da bi ako ništa drugo trebali malo više s obzirom pričati o stvarima o kojima znamo više ili manje. Još neke stvari sam htjela ispraviti. Redikuli i slični, kako je spomenuo Matija, nikad nisu bili prihvaćeni u svojim zajednicama. Oni su bili smijavani u svojim zajednicama i tome su služile.
Koliko je to njima bilo ugodno ili nije bilo ugodno, ne bih htjela govoriti, ali oni nisu bili prihvaćeni kao ravnopravni članovi svojih zajednica, nego su trpili zapravo verbalno i psihičko nasilje gdje su ga morali trpiti da bi se koliko toliko uklopili. Ono što mislim da je isto tako važno reći je da unatoč tome što očito postoje određeni interesi iza svih sfera našeg djelovanja, ne možemo cijelu znanstvenu zajednicu svesti samo na interes. Jer u znanosti zbilja postoje ljudi koji rade, zato imamo toliko studija, zato imamo toliko situacija gdje jednu studiju možemo pobijati drugom i tako dalje, koji zbilja rade za dobrobit ljudi. Da je sve pitanje samo profita, onda mi u lipnju ove godine, ako se ne varam, ne bi na uvid dobili veliku meta-analizu koja nam zapravo govori da pitanje depresije nije problem disbalansa, rezultat disbalansa kemije mozga, što se do sad mislilo i zbog čega se zapravo liječenje kliničke depresije oslanjalo na lijekove. Dakle, otkriveno je meta-analizom da se zapravo ne radi o tome i da ne možemo govoriti o disbalansu mozga. Dakle, mi puno toga ne znamo i puno toga saznajemo i trebamo to poštivati. Međutim, ono što svi možemo s obzirom na nekakvo globalno stanje mentalnog zdravlja je biti dragi jedni prema drugima. Naime, jedno od 4 do 5 osoba ima problema s mentalnim zdravljem, ne kao poremećajem i bolesti nužno, može biti i nekakvo prolazno, ali to znači da u vašoj obitelji, to znači da među vašim kolegama, to znači da među vašim prijateljima sigurno se susrećete s osobama koje imaju problema u području mentalnog zdravlja i zato bi trebali biti malo pažljiviji jedni prema drugima. I da završim ono što sam htjela reći i što je zapravo ključna točka koju moramo shvatiti, jest da možemo biti dragi jedni prema drugima, da možemo biti na različitim ideološkim pozicijama i razgovarati o ovome, ali činjenica je da živimo u svijetu... Misliš ljubazni i empatični od pomoći? Šta znači ljubavi, biti dragi? Ljubavi, empatični, naravno, ali mi ne živimo... Šta imamo od toga što je neko drag prema empatični, nama? Empatični, okej. Ljubazni, empatični, to je zapravo puno bolji prijevod riječi kind, taj sam prijevod tražila, ali ono na što ću se vratiti ponovno i na što ću uvijek upozoravati, mi živimo u svijetu koji nije normalan. Mi živimo u svijetu kojem je normalno da se djecu i žene trafikira i prodaju u seksualno roblje. Mi živimo u svijetu ratova. Dobro, nemoj sad širiti temu, Lana, nemamo vremena. Ne širim temu, to je kontekst u kojem mi živimo. U tom kontekstu idemo poslije na nešto nenormalno pa ćemo nastaviti. Imate još svako po pola minute za ovu temu. Može biti normalno. Dakle, da bismo odredili... Normalno. Tko je nositelj moći? Šta je normalno uopće? Da bismo odredili tko program na veš mašini. Da bismo odredili tko je nositelj moći u nekom društvu, možemo između ostalog vidjeti kakvi tipovi ponašanja se proglašavaju normalnima, kakvi se proglašavaju nenormalnima. Ekstremni primjer je Staljin. U Sovjetskom savezu postojala je psihijatrizacija neistomišljenika i pod egidom da je svatko normalan mora biti sljedbenik komunističkog ustroja Sovjetskog saveza, oni ostali, najčešće intelektualci, disidenti, njih desetine tisuća, bili su pod izlikom za nenormalnost, jer su bili politički neistomišljenici, zatvarani u psihijatrijske klinike. Tako su i žene u zapadnoj civilizaciji, zato što su žene. Matija, ističe ti vrijeme. Samo želim reći da ako želimo vidjeti tko je danas društveni nositelj moći, trebamo pogledati kakvi tipovi ponašanja se normaliziraju na globalnoj razini, a kakvi se percipiraju nenormalnima. Dvije stvari. Što se depresije tiče, ovo što si opisala nije sasvim točno. Stvar je, depresivni ljudi imaju određene disbalanse, samo je stvar u tome, pitanje je li to uzrok ili posljedica. Ne možemo depresivnim ljudima preporučiti da prestaju piti antidepresiva, jer će to dovesti do katastrofe. Ljudi s depresijom trebaju svoje terapije, ali trebaju i Ja samo kažem da je kemijski disbalans kroz meta-analizu pokazano da to baš i nije tako. A to bi značilo posljedično da se ne može riječiti farmaceutima. Ti ne razumiješ što ja bi to značilo. Ja ti govorim rezultate meta-analize. Imaš rezultat meta-analiza je da to nije glavni uzrok, nego možda je posljedica. Ne. Da. Dakle, ima situaciju da je zašto bi neko uzimao antidepresive ako je
stanje uravnoteženo na kemijskoj razini. Dakle, studija je pokazala, koliko sam ja iščitala, pa, da razina serotonina može jednako biti visoka ili niska i kod ljudi koji su oboljeli od depresije i kod onih koji nisu, gdje se niža produkcija serotonina povezivala nužno sa kliničkom depresijom. Da, ali serotonin, dakle, možeš izgubiti ako si tužan, ako si se rastao, ako ti je umrlo dijete i ne znam. S receptorima i tako, ali oni se, dakle, moraju liječiti i to će im psihijatri preporučiti, ne ja, i farmakološki. A to je ono pitanje koje Matija proizvao, koliko je vezana depresija sa našom osjećajem smisla. I zato je ova tema toliko zapaljiva, zato što je nismo riješili pitanje koliko je tjelesno posljedica, ajmo reći, umnog i duhovnog, a koliko je obratno. To je jedna stvar koja je uvijek u krugu i ne možemo uzeti jednu stvar kao po meni jedinu, isključivu. A što se tiče ovog be kind, budite ljubazni, to je danas glavno sredstvo ušutkivanja itekako ideologiziranog pristupa trans problemu koji ima svoj znanstveni aspekt, ali recimo rodna disforija je ide iznutra. To je čovjek se osjeća loše u svom tijelu, a ne zato što ga neko i preporuča se. Dakle, tu se doslovno prijeti epidemijom samoubojstva ako ne prihvatimo sasvim dogmu da su trans ljudi doslovno u svakom aspektu onog spola kojeg se izjašnjavaju. Dobro, trebamo očito trebamo da. Temu o ali tome. Ali ne prijeti sa epidemijom samoubojstva, nego imaš veću stopu samoubojstva. Aleksandre, molim te, nije prijetnja, nego je realnost u kojoj određeni ljudi žive. Žao mi je, sad vas moram prekinuti, jer će nam ostati vrlo malo vremena za zadnju temu. Završi, molim te, kratko. Biću što pažljiviji, previše razbacivanja sa stvarima koje bi trebali imitirati korelaciju kauzalnost stvari poput profita, psihičke bolesti, piramide moći. One su dostupne otkad je čovjeka. Ono što je zadatak našeg vremena u ovim kratkim, krkim životima je rekonstruirati ono što se događa sada, a ne pokušavati dati odgovor na tajnu svemira. Prelazimo na drugu temu, tko su inseli? Matija, tko su inseli i kako je moguće danas da uopće u ovom svijetu društvenih mreža netko bude single i da ne može uspostaviti kontakt sa ženom ili obrnuto, svejedno? Pa rekao bih, između ostalog, baš i zbog društvenih mreža, virtualizacije iskustava i digitalizacije života. Inseli su najčešće mladi muškarci koji su, u doslovnom prijevodu te skraćenice, u nesvojevoljnom celibatu. Dakle, to su ljudi koji ne mogu naći partnericu i koji su se našli u procjepu, koji je rezultat paradoksa našega vremena, da smo u isto vrijeme sve atomiziraniji, sve odvojeniji, sve više, kao što sam rekao, svoja životna iskustva proživljavamo u nekim virtualnim sferama, a ne u stvarnosti, s jedne strane, i s druge strane da im popularna kultura i ina propaganda našega vremena više nego ikada govori da je normalno imati partnera i da je normalno voditi, banalno rečeno, raspušten i bogat seksualni život. Dakle, oni su se našli pod udarom te dvije tendencije u suvremenom društvu i zapravo jedna i druga proizlaze iz onoga na što sam se pozvao u prethodnoj temi, a to je kriza smisla ili kriza logosa, koja se očituje između ostaloga danas i u tome da se gube neke tipično muške i neke tipično ženske karakteristike. Drugim riječima, da ono o čemu je Slamnik šaljivo pjevao kada je govorio o ženo-muževima, sve više postaje praksa. Dakle, sve manje muškaraca i žena, a sve više ženo-muževa. Ne u nekom transrodnom smislu riječi, nego muškaraca sa femininim karakteristikama i žena sa maskulinim karakteristikama. To je nuspojava, ponovno ću se vratiti na industrializaciju, na suvremeno kapitalističko društvo u kojemu se od žene očekuje da u isto vrijeme bude i žena i muškarac. Dakle, od žene se očekuje da bude majka, da bude supruga, da sudjeluje u kućanskim poslovima, da bude sve ono što se tradicionalno poima kao ženska uloga s jedne strane i u isto vrijeme da bude uspješna poslovna žena, da ima karijeru. Dakle, to je spoj očekivanja. Hoćeš reći da je muško imati karijeru? Hoću reći da se to tradicionalno poimalo kao muška društvena uloga. Dakle, žene imaju prevelik teret toga što bi trebale ostvarivati, što ih ražnjenstvenjuje. S druge strane, muškarci su također ženo-muževi u smislu da se one neke
tradicionalne muške društvene uloge danas stigmatiziraju kao da su izraz pretjerane agresivnosti, pretjerane kompetitivnosti, a ne mogu nadomjestiti onu obiteljsku ulogu koju ima žena. A ovaj dakle, jedni i drugi su smješteni unutar paradoksa iz kojeg ne mogu izaći. Dobro, ajmo se vratiti na ta njihova opasna strana, znači oni se anonimno okupljaju na društvenim mrežama, na forumima, tamo slobodno u anonimnosti svojoj komentiraju, vrlo gnjusno napadaju žene. Oni koji čak i fizički pređu, znači u stvarnom svijetu nešto naprave ženama, oni su bogovi na tim forumima, imaju velike svoje uzore na društvenim mrežama i zapravo jesu li oni ženomrsci ili, ili protivnici feminizma, šta je zapravo tu? Mislim, postoje dokazani slučajevi ubojstava masovnih žena u Americi. Da, oni su mentalno nezreli mladi ljudi koji su zapali u iracionalnu mržnju prema ženskome spolu zbog svoje nemogućnosti da pronađu partnericu i zbog toga poneki od njih, a čini mi se da je pogrešno o njima govoriti kao o nekoj monolitnoj skupini, oni to nisu. Jedino što ih veže jest ta karakteristika koju smo opisali. Oni nisu nekakva organizacija poput ISIL-a koja sad koordinira svoje terorističke akcije. Oni su samo skup nabačenih muškaraca, ali od kojih oni najekstremniji imaju forumima. Pojedine grupe. Oni najekstremniji zapadnu u posvemašnju patologiju koja se nadovezuje na američku kulturu. Kad kažem kulturu, mislim to u najkritičnijem smislu riječi, kulturu oružja i masovnih ubojstava koja se zbivaju u školama i drugdje, i poneki od njih upadnu u takvo stanje svijesti i to provedu. Koliko je to, Marijana, opasno za društvo kada uđe u mainstream, na primjer? Ja mislim da je mizoginija opasna, a ovo je ekstremni oblik mizoginije. Opasno je najviše na toj razini terorizma gdje smo imali masovna ubojstva, do neke niže razine koja čini takve muškarce agresivnima i u konačni nesretnima. Mislim da je glavni problem tog pokreta povezivanja vlastite percepcije seksualnosti i romantičnih odnosa. Oni obično kukaju da ne mogu postići ni jedno ni drugo, nisu usmjereni isključivo na seksualne odnose, sa nekim vidom natjecanja i dominacije, pri čemu žene dehumaniziraju i smatraju i odustaju od ikakve odgovornosti, odnosno projeciraju na žene odgovornost za vlastito stanje. Po njima su žene krive za njihovu nesreću i tu pokazuju neke u stavovima, apsolutno ne mislim da Matija bi bio blizu ikakvog takvog pokreta, ali u stavovima oni misle da je rješenje da se vrate u vrlo tradicionalne uloge i recimo jedan od preteća takvog agresivnog pokreta jest muškarac koji je napravio teroristički napad u Montrealu, to se zove Montrealski masakr, na Visokoj politehničkoj školi zbog toga što se po njemu previše žena počelo upisivati u tu školu, a muškarci su istisnuti iz te uloge. I velik broj incela kaže da je problem što društvo je postavljeno tako da žene nisu ekonomski ili na drugi način ucijenjene da bi bile s njima u vezi. Dakle, njima oni zbog shvaćanja romantičnih seksualnih odnosa kao neke vrste kompeticije imaju čitavu teoriju, pričemu muškarce i žene dijele u kategorije po privlačnosti. Ali oni mrze i ovih 20% po njihovoj terminologiji muške populacije popularne koja je zaposjela 80% svih žena. Oni imaju iskrivljene fiks ideje o tuđim seksualnim životima i misle da velik broj ljudi uživa, ne znam što su oni izmaštali, a da je samo njima to nepravedno uskraćeno i ako im se i umisle često da su jako ružni i neprivlačni i ne znam nija što, a problem je zapravo u njihovom ponašanju koje ih udaljava od mogućnosti ostvarenja zdravog odnosa. Zdravog odnosa nema ako drugu osobu ne vidite kao osobu. Nisu se prilagodili emancipaciji žena zapravo. Pa nije samo to. Ali prvo prolaze od te fiks ideje da im je svijet dužan isporučiti ženu. I onda sam gledala neke razgovore
i od psihijatara koji preporučuju da u odnosima gdje su žene zarađuju više i na neki način dominantne, da se muškarcu pruži neki drugi izlaz za dominaciju, jer muškarci kao moraju stvariti tu dominaciju, inače će postati agresivne. Kao takvi psihijatri tvrde da muškarci u odnosima gdje žene više zarađuju i imaju jaču karijeru su češće fizički nasilni prema ženama. Više obiteljskog nasilja. Da, i češće pokazuju kontrolirajuće ponašanje u smislu uhođenja, provjeravanja mobitela i slično. A po meni su sve te ideje apsurdne, jer nije stvar u tome da se ponovo uspostavi neka muška dominacija. Stvar je u tome ne možemo imati zdrave, tople, ljubavne i seksualne odnose ako ne odustanemo od principa dominacije. Marijana mi je spomenula, ja ću samo jednu rečenici reći da sam daleko od bilo kakve, naravno, apologije incela. U ostalom, nazvao sam ove ekstremne slučajeve patološkima. Ja samo... A Matija, tvoj život je potpuno suprotno, tako da ne moraš se ispričati. Da, suprotno je od nesvojevoljnog celibata je suprotno. Dakle, oni su žrtve situacije da živimo u hiperseksualiziranom društvu, nikad hiperseksualiziranijem, s jedne strane, a s druge strane nikad atomiziranijem. I čini mi se da srast tih dviju silnica mora dovesti do takve patološke skupine u društvu. I treća stvar, imaju umišljenu ideju da im pripada. To je ovaj element nezrelosti. Da, da. Ali da. Oni u biti odbijaju živjeti. Oni odbijaju život kao takav. I, sve to što se javlja, naravno da će sad to povući pozornost, pisat će se studije, analizirat će se, psihologizirat će se. Frustracija je prisutna ponovno otkad je svijeta i vijeka. Racionalizacija te frustracije, zašto do nje dolazi i izgradnja umjetnog svijeta, jednog malog mikrokozmosa koji će dati odgovore na to, je također prisutna. Kao što je prisutna u nekoj minimalnoj statističkoj raspodjeli, 1 na 1000, će i realizirati tu frustraciju tako da će pobiti. Što se dogodilo? Prije 70 godina bilo je itekako takvih degenerizama i više. Samo ih mi nismo nazivali inseli, QAnon, ne znam, nasilni dio BLM-a. To su bili ljudi koji su bili naprosto zaključani u podrumu, niti su imali tu razinu socijalne pomoći. Ali da, pojednostavit ću krajnje. Niti su imali tu razinu socijalne pomoći, niti su imali pravo javnosti koje su im dale društvene mreže. Naprosto su sisali prst u maminom podrubu. Ali njihov obračun sa političkom korektnošću je potpuno smiješan, jer su jedno i drugo iskrivljene slike stvarnosti. Incel tvrdi da je genetika zaslužena za sve, da muškarac sa snažnom bradom, odnosno čet, kako ga oni zovu, će pokupiti sve žene, da su oni osuđeni na luzerijat. Naravno da im nije na kraj pameti ulagati u sebe, truditi se, živjeti, nego to uzimaju kao dano stanje, kao što politička korektnost tvrdi da ima svoju sliku stvarnosti. Imaš one koji su prednosti, one koji su inferiorni, sad ti moraš robotizirati i hiperregulirati ljudsko ponašanje. Također oni, kao što je Marijana istaknula, oni vjeruju da im nešto pripada. Znači, definicijom im pripada, ne znam, žena, žensko tijelo, žensko biće. Tako i politička korektnost pod koju oni tobože napadaju. Također vjeruju da čovjeku pripada to da svi budu ljubazni prema njemu, da se on poštuje njegova posebnost u određenim kvotama, da se može odmah funjiti kada mu se nešto ne sviđa u društvu, da neće stvari kreirati u društvenom tkivu kroz dnevnu interakciju dokazivanjem, trudom, nego mu se imaju institucije prilagođavati. A kada tu uvedeš još koordinatu odnosa moći, stvar postaje utoliko travesnija. Oni tvrde da su osuđeni na praktički na neimanje odnosa. Ja prezirem riječ partner i partnerica, ali na neimanje partnerice. Ali ako ideš sa tom, jer oni svi sebi utvaraju da su popili crvenu pilulu, svaka klošarska grupacija tvrdi da je popila crvenu pilulu u prijevodu da može ocrtati svijet onakvim kakav on jest ispod, da može vidjeti tu tektoniku, te odnose moći. Pa ako su uistinu popili crvenu pilulu, otkud ti onda pravo na pobunu? Ako si osuđen biologistički na dno društvene hijerarhije ili spolne hijerarhije, pa čekaj, otkud ti onda pravo da uzmeš strojnicu i da kreneš ubijati ljude? Jer pravo na pobunu inferiornih ili sužanja je element marksističke filozofije, a ne ove hijerarhijske na koju oni pikiraju. I sad, ono najgore od svega, pošto sve te stvari ne postoje izvan polja politike, političkih interesa, trenutnih kulturoloških i političkih ratova,
ogroman je poriv i ogromni je podražaj da se različite sociologijske, akademske pa i parapolitičke skupine sada time bave, ali za trenutnu političku korist, gdje se nešto što je degenerizam kakvih je bilo i kakvih će biti, uzdiže na pijedestal nečega što statistički nema nikakvu relevantnost, ali postaje jako oružje jer se tvrdi da je do incela, ne znam, do njihove poplave tih legija, tih luzera došlo zbog, ne znam, Trumpa, klerikalizacije, atomizacije, otuđenja. Otuđenja spolnog devijantnog ponašanja, frustracije, bilo koliko hoćeš, možda čak i više prije, ali ono što se promijenilo je da su popustili oni društveni osigurači u kojima se govori, oni istinski uzori, kako u akademiji, tako i u religijskim denominacijama, tako i u politici, oni gdje takve aberacije dobivaju pravo javnosti i postaju jednako vrijedne u svakodnevnom ophođenju. Lana, rodno uvjetovane nasilje u Hrvatskoj je vrlo često i bez umrežavanja na internetu. To svjedočimo barem jednom tjedno u medijima, vidimo da je neko osuđen ili nešto napravio. Pa kakva je situacija zapravo u Hrvatskoj? Ima li hrvatsko društvo pojavu takvih neuklopljenih muškaraca i zašto? Pa ako razumijemo mizoginiju kao podlogu. S tim da ja odmah moram reći, mizoginija ne znači da vi otvoreno ili svjesno mrzite žene. Netko tko je mizogin možda za sebe misli da voli žene, ali naprosto u njemu su toliko ukorijenjeni stavovi utemeljeni na mizoginiji da je on samim time mizogin. Ali mizoginija je nešto što je karakteristično za sva nama poznata društva, barem ova zapadna, neću govoriti o nekim društvima koja ne poznajem. Tako da mi još uvijek nemamo problem sa incelima kakav postoji u Sjedinjenim Američkim Državama gdje predstavljaju terorističku prijetnju. Nisu samo Sjedinjene Američke Države mjesto gdje su se događali različiti napadi, ekstremni napadi, nasilje koji se pripisuju incelima. Događalo se i u Njemačkoj, u Kanadi i tako dalje. Dakle, govorimo o globalnom fenomenu i govorimo o nečemu čemu jest u temelju muško pravo na ideja muškog prava na seks, mržnja prema ženama i ta frustracija celibatom. No, ono što stručnjaci i stručnjakinje otkrivaju baveći se ovim fenomenom je da ih moramo gledati zapravo u njihovom širem kontekstu različitih muških pokreta koji u nekakvoj svojoj ideološkoj srži imaju, dakle, mizoginiju, mržnju prema ženama, odgovornost žena za njihovu lošu situaciju, ali to kombiniraju i sa različitim teorijama zavjere, čak i antisemitizmom, jer među incelima ima onih koji smatraju za njih je feminizam kraj svijeta najveće zlo, ima onih koji smatraju da je feminizam došao od Židova, kao što ima onih koji se ne žele, dakle, psihološku pomoć jer smatraju da je cijela psihologija došla od Židova iako su antisemitistički nastrojeni. A ono što je nekako zajednički nazivnik svih tih ultradesnih i muških supremacističkih prostora je zapravo supremacizam. I tu je još jedna kontradiktornost. Mislim da je Aleksandar divno detektirao kontradiktornost u njihovom pokretu. To je još jedna kontradiktornost. Inseli sebe vide kao nekog na dnu hijerarhije i oni su u tom položaju zato što naprosto nisu više na hijerarhijskoj ljestvici. Ali žene čak ni ne vide kao dijelom hijerarhije. Za njih su žene tek puki objekti, zato oni imaju pravo kao oni na dnu hijerarhije na žene. Ono što je jako važno jest da shvatimo da inseli ne nastaju u vakumu. I sad ću ponoviti ono što sam rekla na temi mentalnog zdravlja. Stvari se ne događaju u vakumu. Ako imamo kulturu koja je u temeljima mizogina, seksistička, koja objektivizira žene, hiperseksualizira žene, onda imamo i pokrete. Nažalost, nemamo više vremena. Ostalo je samo toliko vremena za kraj da preporučim jednu knjigu. Švedska koja ima možda najviše incel foruma. Ova knjiga
koju je napisao jedan novinar i pisac, Pascal Engman. On je se ubacio u incelske krugove u Švedskoj i istražio je 3 ubojstva nad ženama. Pa ako vas zanima, možete posuditi u bibliotekama. A mi smo došli do kraja. Repriza je ponedjeljkom u 16 sati na međunarodnom 5. kanalu HRT-a subotom u čak 2 termina. Za one koji 5. dan slušaju kao radijsku emisiju ili podcast, to je aplikacija HRTi za sve pametne uređaje i YouTube kanal HRTa. Srdačan pozdrav i doviđenja.